Tomislav Beber rođen je u gradu Zagrebu, a s 10-ak godina s roditeljima se seli u Karlovac da bi opet sada, kao student ekonomskog fakulteta, privremeno živio u Zagrebu. Ljubav prema košarci traje od ranog djetinjstva. Pa evo, košarkom se bavim otprilike od svog 4. razreda osnovne. Počeo sam u Zagrebu, tada malo čisto rekreativno, jednom tjedno. I onda sam se doselio ovdje u 6. razredu i od tad sam, ajmo reći, malo više krenuo s košarkom i trenirati i tako. Igrač je košarkaškog kluba Duga Resa od samog početka bavljenja košarkom. Na pitanje zašto košarka malo zastane. Dobro pitanje, ne bih znao ni sam, iskreno, jer kad sam odrastao, moj najbolji prijatelj je igrao košarku, pa sam zezancija na terenu i tako na igralištu i samo počneš i odjedanput evo u košarci si, ne znam kako bolje reći. Preko kadetske i juniorske momčadi ubrzo je postao jedan od glavnih nositelja košarkaške igre u seniorskoj ekipi. Pa evo, treniram već sam u Dugoj Resi, evo 9 godina, lijepo je dobiti nekakvu nagradu. Nije da sam očekivao ili tako nešto, već evo, trud se uložio, kako da kažem, zahvalan sam za nagradu i tako. U 2017. godini bio je najbolji igrač i najbolji strelac seniorske ekipe, gdje se u njegovoj statistici vrti brojka od 20 koševa po utakmici. Odličnim asistencijama i skokovima u obrani i napadu, jedan je od najzaslužnijih za osvajanje prvog mjesta u C1 Hrvatskoj košarkaškoj ligi i plasmanu u B1 ligu, koja od ove godine nosi naziv Treća Hrvatska košarkaška liga. Kako bi sve ovo uspio, bilo je tu potrebno puno odricanja i usklađivanja s fakultetskim i sportskim obvezama. Pa nije teško, klub izlazi u susret, znaju da sam na fakultetu i govore, gle, ako ne možeš doći na trening, nije stvarno nikakav problem. Pa većinu puta znam i doći samo na utakmice, tako da izađu u susret, nije da mi pati minutaže ili bilo kome tako. Nije sad samo prema meni, prema svima i klincima koji su u srednjim školama. Isto stavlja se fokus prvo na školu, zatim je sport i tako dalje i tako dalje. Sport i sportske obveze on i njegov klub doživljavaju prvenstveno kao mjesto gdje oni uživaju u igri bez opterećenja rezultatom. Što se tiče sporta, više svi dečki mi ovdje igramo radi gušta iz košarke i da budemo radi društva isto. Od kad sam ovdje, evo i stariji dečki koji su tu bili, prihvatili smo lijepo i cijeli klub, tako da stvarno iz košarke samo da je ekipa, zabava, rezultat će doći sam sa sobom, tako da to je najbolje što mogu reći. A ništa, zahvalio bih sportskoj zajednici Duga Rese na ovom što su me prepoznali kao talentiranog sportaša, klubu i upravnom odboru kluba što su me preporučili. I to je to. Svojim suigračima naravno bih isto zahvalio što su me trpjeli takav kakav jesam, zato jer me se mora trpiti na tekmama. I eto.